Tikvice i patliđani će proizvoditi obilne plodove uz ovu prihranu koja im pruža sve potrebne minerale za ubrzan rast. Ova jednostavna prihrana sastavljena od samo 2 sastojka bogata vitaminima i mineralima potiče bujno cvjetanje, ključno za uspješno oprašivanje i razvoj plodova. Ova univerzalna prihrana koristi se za patliđane, tikvice, a osim za njih možete ju koristiti i za rajčicu, papriku, krastavce, brokulu, peršin i ostale biljke, jačajući njihovu otpornost na bolesti i štetnike. Dodatak organskog meda privlači oprašivače poput pčela i leptira, potičući oprašivanje i povećavajući prinose. U litru tople vode dodajte 1 žlicu organskog meda za prirodne šećere i enzime te 1 decilitr neobrađenog kravljeg mlijeka, bogatog proteinima i mineralima, što dodatno jača biljke u vrućim uvjetima. Razrijedite smjesu s pola litre vode, dobro promiješajte i zalijevajte biljke 1 do 2 puta mjesečno. Prijatelji, pretplatite se na naš kanal jer vam svaki dan donosimo besplatne savjete. Podijelite ovaj video s prijateljima. Hvala vam puno. Pozdrav!